Evo nas. Stigli smo. Ajde da vidite šta imamo za raditi ovdje. Ovdje smo već radili dosta toga. I sad nas čeka, moramo izvaditi ovaj parket, ove pločice. Stavljamo električno podno grijanje. 20 kvadrata ovdje, tu će biti termostat. Ali moramo vidjeti kad izvadimo parket i keramiku šta nas čeka. Ovako sad na prvu dosta su nejednake površine. Malo smo stavili laser i na ovom dijelu nam je dosta niže, nekih 3 cm u odnosu na ovdje. Pa ćemo dogovoriti sa investitorima da li ćemo to ravnati ili ćemo pratiti pod kako je, samo to ćemo još iskomunicirati. I imamo ovdje ovaj hodnik. Ove pragove sve vadimo van. Ovaj parket. I tu ćemo isto staviti keramiku. I imamo jedan ulaz u podrum još dolje riješiti i neke još sitnice. Ništa, nemamo šta čekat nego uzeti štemericu, uzeti milvokicu i bošicu i udarat. Ajmo raditi. To je to. Evo gledaj šta je šute. Ćemo sad izbaciti van. Sve ovo počistiti. Vidjeti ako ima negdje nekih neravnina koje treba pobrusiti. I onda ćemo sve skupa dobro natopiti impregnacijom. I polijepiti izolacijsku membranu od Mapea. Budete vidjeli kasnije, snimit ću vam o čemu se radi. Ovdje smo u hodniku skinuli parket. To ćemo isto počistiti, pobrusiti. Ovdje će doći pločice. Ovo ćemo pokrpati sa estrihom. Gdje su bili pragovi. I to je to. Nećemo ravnati površinu na vagu. Lagano je pad na ovu stranu. Dogovorili smo s investitorom da će tako i ostati, samo ćemo neravnine, izbočine, ako ima nekih pobrusiti, da ne bi bilo problema kod postavljanja keramike. Na ovom projektu sve smo skinuli dolje, parket, pločice. Ovo smo dosta morali pobrusiti, tu je nekad bio zid i ovdje je podrum ispod ovog dijela, ovdje nije. I kao što vidite, na dosta mjesta je ispucao estrih, pogotovo tu na ovom spoju. Vidite, ima i tamo nešto. Jednostavno, rizik je, keramika ide 60-120, rizik je da se to samo polijepi gore, vjerojatno bi došlo do pucanja pločica. Kako to izbjeći, a da opet nisu troškovi preveliki? Prva varijanta je bila da idemo sa Mapegardom UN35, da izbjegnemo da se napravi ta kompenzacija između keramike i podloge, ali u razgovoru sa ekipom iz Mapea došli smo do rješenja, a to je Mapetex Lis. To vam je ovakva ko nekakva membrana koja se zalijepi sa šesticom gleterom, ljepilom dolje i preko nje ide pločice. Znači ona u slučaju gibanja poda
ona kompenzira taj dio da ne dođe do pucanja pločice. Znači, ako imate slučajno negdje strah, ako govorimo o unutarnjim prostorama gdje ne treba hidroizolacija, svakako staviti ovo i preko diletacija možete onda lijepiti i šta god želite. Znači, ova priča nije toliko skupa, a smanjit će vam to naprezanje poda i smanjiti da ne dođe do pucanja pločica prilikom ugradnje. Ako je potreba na vanjskim radovima, onda svakako Mape Gard UM35. Kao što smo radili na onom projektu prije što ste vidjeli na onoj terasi ili ako se radi o nekakvim vanjskim balkonima ili tako. Svakako si ovo stavite, bit će vam odlično. Sad ćemo polijepiti ovako po dužini na velim šesticu gleter, taj Mapetex i onda će doći mrežica za podno grijanje na nekih 20 kvadrata, ovo je ukupno nekih 33 kvadrata, a ovaj dio gdje ne dolazi mrežica ćemo još dodati ljepilom ili s čim već budemo vidjeli da poravnamo površinu i onda može doći keramika. Keramika velim ide 60-120, pa ćemo o tome kasnije. Vjerujem da mnogi od vas ne znaju za ovo, za ovaj Mapetex flis i ja nisam znao, ali naravno sve se to može raspitati i provjeriti sa ekipom iz Mapea da vam i oni daju najbolje rješenje za ovakve stvari. Možete si misliti kakva bi situacija bila da polijepimo pločice, da one spucaju s vremenom, znači problemi. Tako da idemo to ugraditi pa se vidimo dalje u nastavku videa. To je to. Ona je pregletana, znači na ove spojeve nije slučaj kao kod Mape Garda, kad se radi izolacija da treba stavljati trake na spojeve, samo se ovako može biti malo odmaknuto, nije to sad problem nikakvih centimetra, dva. Uglavnom, ona je sad fino zalijepljena za podlogu i služi kao ta barijera da ne dođe do pucanja estriha i pucanja pločica pritom. Sad imamo 20 kvadrata mrežice koju ćemo pregletati ovako na ovoj površini. Tu dolazi kutna, pa tu nećemo, ovdje kuhinja. Tu ćemo odmaknuti isto od ruba nekih pol metra. Evo vidjeli kako ćemo rasporediti tu mrežicu. Evo ga, skinuli smo ovaj dio. Dosta. Još ćemo sad ovo poštemati. Malo će biti prelomljeno, ali nećemo morati, ja mislim, raditi dijagonalu. Moći ćemo to izvući. Sad ćemo ovo poštemati i onda moramo popuniti ovo sa estrihom. Ove rupe gdje su vrata. Evo dok Josip rješava ovo unutra, ja idem skinuti ove tu pločice. Ovo moramo isto promijeniti.
Jučer smo ovo napunili topćem prontom. Da vidimo kako to sad izgleda. Vidio.